Poznata pulska trgovačka tvrtka Lanoton prošle subote obilježila svojih 25 godina postojanja. Važna obljetnica proslavljena je u restoranu Naveta u Valbandonu, a kako je sve krenulo? Evo, točno na današnji dan, 14.12.1994. krenuli smo iz Roza zgrade, preko puta Biša Šupa, gdje su nekad izučavali se majstori za brodaralište Uljanik. To je ta famozna, pa nazovimo ga prvi trgovački centar koji je tada rađen u Kuli, koji nažalost nije nikada profunkcionirao. Iz kojeg razloga ne znam, očito nije bilo nešto kako je to trebalo biti. Danas, nakon 25 godina rada, u lancu Lanoton nalazi se 9 prodavaonica, a one se nalaze u pulskoj pješačkoj zoni, točnije na potezu između ulica Sergijevaca i Flanatičke. Veselo je u konobi Naveta u Valbandonu bilo cijelu večer, a jubilarnih 25 Lanotonovih godina proslavili su i gradonačelnik Pule Boris Miletić i njegov zamjenik Robert Cvek. Dakako da su tu bili i brojni poslovni partneri, a jedan od njih je i predsjednik nadzornog odbora Zagrebačkog tekstil prometa. Naime, kako smo mi trgovina tekstilom, imamo i zastupstva mnogih brendova svjetskih, mi smo našli jedan oblik suradnje kroz trgovinsko zastupanje i jako smo zadovoljni, dakle, jedan dio posla odrađujemo mi dovodeći, dakle, modu i ove brendove tržištu Pule. Na rođendanskom slavlju, pored gostiju iz gospodarskog i političkog života Pule i okolice, okupili su se sadašnji i bivši djelatnici lanca Lanoton.